Neplodnost je danas sve češći problem koji se događa sa sve više parova. Razlog je i to što se želja za trudnoćom odgađa za poslije 30. godine života. To je situacija sa kojom se nije lako nositi za većinu parova, pogotovo kada se pojave pitanja i pritisci okoline. Htjeli mi to ili ne, naše tijelo se mijenja sa godinama i naši jajnici mijenjaju svoju funkciju. Poslije 30. godine sve manje folikula ide u ovulaciju, a poslije 40. godine ovulacije se događaju ne u svakom ciklusu. Naravno, svatko ima pravo odlučiti kada želi trudnoću i kada će je ostvariti, to nije sporno. Jedino što treba biti svjestan našeg tijela i kako naši jajnici funkcioniraju. Plodnost ne ovisi samo o ženi. I kod muškaraca jako puno faktora utječe na fertilitet. Kao što su bolesti koje je muškarac možda nekad prebolio. Debljina, dijabetes, povišeni tlak, inzulinska rezistencija. Isto tako izloženost lošim radnim uvjetima, toplini ili čak nošenje uske odjeće. Sve to može utjecati na to da se pojavi smanjeni broj spermija ili da spermiji imaju manju pokretljivost. Otprilike 1/3 svih parova ima problem sa neplodnošću. I često nije problem samo u ženi ili samo u muškarcu, nego je vrlo često problem upravo kombinacija njih dvoje. Ponekad se ti problemi mogu vrlo jednostavno riješiti, ne mora značiti da postoji baš nekakav ozbiljan problem. Ponekad je potrebno dodati nekakve suplemente, promijeniti način života, promijeniti prehranu. Sve to je odlično, ali to uvijek morate napraviti u dogovoru sa svojim ginekologom i sa svojim liječnikom. Izvrsna suplementacija je u omega-3 masnim kiselinama koji će regulirati razmnožavanje stanica i stvaranje novih spermija, isto tako i ovulaciju. Za muškarce je važan cink. Ali svakako, prije nego što se odlučite, potrebno je napraviti obradu i dobro savjetovanje sa svojim ginekologom. Potpomognuta oplodnja nije jednostavan proces. Vrlo često je potrebno ponavljati proces potpomognute oplodnje. Tada su svi pod pritiskom. Ženino tijelo se mijenja. Visoke doze hormona koje žena dobiva uzrokuju oticanje, nervozu, nesanicu, vrlo često i debljanje. I upravo to je problem sa kojim se žena u ovom slučaju susreće. To je sve dio tog puta i taj put nije lak. Trebamo znati da se trudnoća ne događa uvijek kada mi to želimo. Čak i kod najzdravijih parova često se neće dogoditi da trudnoća nastane baš onog trenutka kad smo mi to poželjeli. Ponekad je potrebno da prođe i 6 mjeseci kako bi se ostvarila željena trudnoća. I uz sve ove pritiske koje sam par ima, često dolazi pritisak okoline. Pitanja zašto, kako, tko je kriv, kada ćete vi već jednom. Vi ne možete utjecati na one koji će vam postavljati ova pitanja, ali možete utjecati na sebe i na način kako ćete prihvatiti ta pitanja. Da li ćete uopće nekog poslušati i zašto biste uopće nekog poslušali? Kada želite doista napraviti nešto i kada se odlučite na proces potpomognute oplodnje, jedino što je važno ste vi. Vi kao par, vi kao oni koji se volite i vi kao ti koji želite ostvariti trudnoću. Liječnik je tu da vas vodi, savjetuje i podrži. Svi ostali komentari mogu ostati sa strane.